Kupaonice su nekad imale isključivo funkcionalnu ulogu, danas su mjesta gdje se uljepšavamo. Mislim da bi se dosta žena složilo sa mnom da im dan započinje upravo sa uređivanjem. Osim što od kupaonice tražimo funkcionalnost, važan nam je i estetski dio. Najviše pažnje svakako posvećujemo sanitarijama i podnim pločicama, međutim, odvodnju najčešće potpuno zapostavljamo. Sifoni i podne rešetke često narušavaju izgled kupaonice, međutim i tome je došao kraj. Postoji ljepša i elegantnija alternativa. Danas ćemo vam predstaviti Shower Drain sustav ili takozvane kanalice. Ako Shower Drain sustav odvodnje novi je trend na svjetskom i domaćem tržištu. Munjevitom su brzinom osvojili srce kupaca koji od izgleda svoje kupaonice traže više. Kanalice mogu svakoj kupaonici dati dozu elegancije i stvoriti osjećaj kao da ste upravo ušli u spa centar. Koji uvjeti moraju biti zadovoljeni prije nego se odlučimo za postavu kanalice? Prilikom adaptacije kupaonskog prostora najčešće problema imamo sa građevinskom visinom. To možemo tek ustanoviti kada otvorimo podove i ustanovimo kako su položene stare kanalizacijske cijevi. Ukoliko neće biti nikakvih problema, možemo primijeniti naš standardni element Ako Shower Drain koji treba visinu od 10 do 16 cm. Ukoliko imamo jako plitku situaciju, možemo primijeniti i plitku izvedbu gdje su naši inženjeri razvili jedan element od 8 cm koji će zadovoljiti sve građevinske visine. Igra li veličina kupaonice kakvu ulogu? Veličina kupaonice u načelu ne bi trebala predstavljati nikakav problem. Pomoću Ako Shower Draina možemo dapače postići još veću voluminoznost prostora primjenom staklenih pregradnih elemenata koji će vašu kupaonicu učiniti još svjetlijom i prozračnijom. Cijene kanalice kreću se od 2000 kuna na više, ovisno o željama kupaca. Mi imamo u ponudi široku paletu proizvoda koji ćete naći u svim specijaliziranim trgovinama za sanitarnu opremu. Vijek trajanja Ako Shower Drain kanala zajamčen je primjenom materijala od kojeg je izveden, a to je plemeniti čelik ili popularno zvano inox. Sama rešetka je također izvedena od inoksa, što će vam zasigurno zajamčiti dugotrajnost samog tog tijela kanala. Da li je postavljanje kanalice zahtjevno? Samo postavljanje kanalice vrlo je jednostavno zbog njegove monolitne građe i pomoću dvaju nogara kojima podešavamo visinu možemo postići vrlo jednostavno samo fiksiranje na licu mjesta. Spajamo ih na kanalizacijski sustav. U kombinaciji s kanalicama ili bez njih, Ako Walk-in dat će vašoj kupaonici toplinu, a lokve nakon tuširanja postaće stvar prošlosti. Ako Walk-in je poseban proizvod koji smo razvili za poseban naglasak ulaska i izlaska iz prostora za tuširanje. On ima višestruku svrhu, može poslužiti i za prihvat vode, a također može biti interesantan kao jedan topli prostor gdje ćete nakon tuširanja obrisati svoje tijelo. Ako ćemo pogledati dalje, imate još jednu interesantnu vizuru gdje je izveden baš kao razdjelnik između drugog prostora i prostora tuširanja. Također imamo u našem programu Ako Easy Flow kojim ćete naglasiti točkastu odvodnju ili ti mjesto gdje su nekada bili oni stari sifoni sa lijepim dizajnerskim rešetkama. Jedan od novih trendova svakako je ostavljanje dijela za tuširanje u razini poda. To čini Ako Shower Drain sustav sretnim rješenjem za starije osobe. Uz kanalice nema nikakvih prepreka na podu poput rubova, tuš kabine, pa će vaši najmlađi biti sigurni od padova ili ozljeda. Kao što vidite, prostori u kupaonici namijenjeni tuširanju polako se mijenjaju, klasične tuš kabine i sifoni polako postaju prošlost.
Kanalice nimalo ne narušavaju izgled vaše kupaonice, upravo suprotno. Dodatno je oplemenjuju i djeluju vrlo luksuzno. Zbog duguljastog oblika imaju veću moć odvodnje od slivnika standardnih oblika. Još jedna prednost kanalica je njihova prilagodljivost. Želite li privući pažnju, tu su izvedbe koje u dodiru s vodom zasvijetle. A ako ih želite učiniti potpuno neprimjetnim, možete ih prekriti pločicama kakve imate u svojoj kupaonici. Gdje ne biste preporučili postavljanje kanalica i postoji li uopće ograničenje po tom pitanju? Pa zapravo ne. Ako shower drain kao proizvod je toliko univerzalan da će naći svoje mjesto u svakoj kupaonici i upotpuniti njezinu funkcionalnost. Iako su vizualno vrlo atraktivne, to im naravno nije jedina prednost. Svojim nenametljivim dizajnom mogu zamijeniti ne samo slivnike, već i čitave tuš kabine.